Hvala lijepa, glasnogovorniče. Ja sam danas stupio u kontakt sa predstavnikom SDP-a oko pregovora za ovaj izbor sudaca Ustavnog suda i za izbor predsjednika, odnosno predsjednice Vrhovnog suda. Predložili smo da se sastanak pregovaračkih timova održi danas, međutim, zbog nemogućnosti članova pregovaračkog tima SDP-a da danas prisustvuju sastanku. Sastanak će se održati sutra kroz jutro. Tako da očekujemo sutra da se održi taj sastanak i da zapravo krenemo razgovarati o ovoj temi koja je bitna i važna, za koju je predsjednik HDZ-a gospodin Andrej Plenković pokrenuo kao temu i inicirao zapravo razgovore, jer nam je cilj zapravo popuniti i poziciju predsjednika Vrhovnog suda, ali isto tako i troje sudaca Ustavnog suda, tako da očekujem da u pregovorima koji će krenuti sutra se dogovorimo o izborima za te funkcije, dakle i Ustavni sud i Vrhovni sud. Što se tiče pregovaračkog tima, kao što je predsjednik Vlade, predsjednik HDZ-a, gospodin Andrej Plenković jučer izjavio, dakle ispred parlamentarne većine u pregovaračkom timu sudjeluju gospodin Ante Sanader kao predsjednik kluba, Nikola Mažar kao potpredsjednik Odbora za pravosuđe, Krunoslav Katičić kao predsjednik Odbora za zakonodavstvo i glavni tajnik HDZ-a i Moja Malenkost kao predsjednik Odbora za Ustav. Obzirom na sve što se iz SDP-a... Pa ja bih to prepustio kolegama iz SDP-a da pretpostavljam da će i danas komentirati ovu temu, pa bih prepustio njima da oni najave ko će s njihove strane doći na razgovore. Obzirom na sve što su najavljivali iz SDP-a, oni su rekli da na tom sastanku ne bi namjeru razgovarati o Vrhovnom sudu, nego isključivo o Ustavnom. Jesu li takav uvjet postavili, čemu ste pristali na njega? Pa sutra ćemo otvoriti sve teme, pa i izbor, dakle, s obzirom da je sutra sastanak predstavnika parlamentarne većine i parlamentarne opozicije, dakle, a imamo pred nama izbor i Ustavnog suda, odnosno troje sudaca Ustavnog suda i izbor predsjednika Vrhovnog suda, dakle, mi ćemo otvoriti jednu i drugu temu. Tako da ne bih ulazio u detalje što se tiče sutrašnjeg sastanka, ali kao što je predsjednik Vlade i predsjednik HDZ-a najavio, dakle nama je cilj postići dogovor oko ova dva pitanja. S obzirom na to da SDP ne želi nikakav vezani proces, odnosno dogovor u paketu, je li onda najizglednija varijanta da kvorum na kraju sutra neće biti na sjednici Odbora za pravosuđe? Pa ja u ovom trenutku ne bih špekulirao što će biti na Odboru za pravosuđe. Nama je fokus prvo na odboru, odnosno na pregovorima sa predstavnicima parlamentarne opozicije, pa ćemo onda nakon tog sastanka vidjeti što dalje. Jeste li zvali ikoga od opozicije osim SDP-a? Nismo. Znači samo SDP i HDZ? Pa dakle, SDP tu nastupa zapravo kao predstavnik određenog broja zastupnika koji su potrebni za izbor sudaca Ustavnog suda i dosad smo prije godinu i nešto dana razgovarali s njima za prvotni izbor 10 sudaca, tako da nastavljamo na takav način razgovarati s njima. Je li vaša pozicija postoji ikakvu mogućnosti kakvog odstupanja od onog što se sad već nakon 2 sjednice predsjedništva HDZ-a govorilo kao vaša pozicija? Pa naša pozicija je izbor Vrhovnog suda, odnosno predsjednika Vrhovnog suda i troje sudaca Ustavnog suda. Dakle, to je naša pozicija. Da imate većinu? S obzirom da imamo legitimitet i izborni legitimitet dobiven na izborima i predstavljamo parlamentarnu većinu. Dakle, s obzirom na to, dakle, mi ćemo sudjelovati u ovim razgovorima i pokušati postići konsenzus oko ove dvije pozicije. Hoćete insistirati na većini Ustavnog suda? Pa ne bih ja sad govorio detalje, naravno da mi kao parlamentarna većina smatramo da imamo zapravo legitimitet predlagati 2 člana od 3 Ustavnog suda, ali ostavio bih sutra zapravo za razgovore modalitetu predlaganja, ali svakako s obzirom na broj ruku koje imamo u Hrvatskom saboru, odnosno broj zastupnika s kojim dolazimo sutra na pregovore, a to je 76, naspram
50-ak koliko ih ima druga strana. Smatramo da da trebamo zapravo predložiti većinu od ta 3 suca Ustavnog suda, ali zapravo sve ostale detalje i način na koji će se postići dogovor oko 3 suca Ustavnog suda ostavio bi zapravo sutrašnji sastanak o tome. Pregovori će svakako biti prije odbora kako biste znali Tako je. pozicije. Dakle, pregovori će se sutra održati prije sjednice odbora za pravosuđe, pa ćemo vas izvijestiti nakon tog sastanka određenim zaključcima i našim stavovima, a prije same sjednice odbora.